došao sam negdje s jugozapada Ukrajine, jer je bio rat, pa onda smo trebali negdje ići u neku drugu državu, tamo gdje je mirno i neće ništa dogoditi lošega. Ja sam Martina Mercado Pacheco, imam 11 godina, rodila sam se u Boliviji, u gradu Sucre i preselila sam se u Hrvatsku sa 5 godina. Moji roditelji su mi uvijek govorili da smo se preselili ovdje za bolji život. Rekli su mi da je tamo malo opasno i da je ovdje bolje. I većinom ne znam zašto su baš, ajmo reći, Hrvatsku odabrali, ali jako sam sretna što smo ovdje. Ne bih se baš tamo vratila, ali isto mi je lijepo tamo. I da bih se htjela vratiti, to bi bilo zato što su mi u Hrvatskoj samo roditelji i brat, a tamo su mi baka, djeda, sestrične, tete, ujaci, strine i tako dalje. Meni ne znam baš najteža koja je bila, ali mislim da je to bila najriče. I sad ne mogu to baš dobro govoriti jer je prečudno najriče kod hrvatskog jezika. Volim ukrajinsku kulturu, ona je malo ista kao s Hrvatskoj, ali ona je i dalje postoji. Volim kako su neki gradovi lijepi, pa mislim volim stvarno naše Crno more. I baka, djeda, sestrična, tete, ujci, strine, strikovi su mi tamo i jako volim provoditi vrijeme s njima.